SUSJEDNE OPČINE Krećemo odmah. Evo, moj gost je stigao tu u studio. Pozdravljam općinskog načelnika općine Virje, gospodina Mirka Peroka. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama i svim slušateljima Podravskog radija, a naročito slušateljima i žiteljima općine Virje. I hvala vam na pozivu. Kak se načelnice, se dobro? Jako dobro, jer su upravo smo u martinskim danima koje ove godine jel, nekak skromno slavimo samo dva tjedna. Samo dva tjedna, skromno. Da, da. Bogat, jako bogat program martinskih dana u, u vašoj općini, u vašem mjestu, ali evo načelniče, pošto sam vas evo sad tu uhvatio pod navodnicima od Martinja do Martinja, evo općina Virje, vi stalno se nešto se radi, što se događa, evo da se malo prisjetimo koje bi projekte i događaje izdvojili, a koji su vrijedni spomena evo, za vaše žitelje. Da, dobro pitanje, jer zaista smo pokušali i ove godine maksimalno se dati i angažirati na projektima koji su nam izuzetno bitni. Prije svega to je dovršetak proširenja dječjeg vrtića. Proširili smo dječji vrtić za dvije odgojne skupine. Projekat smo završili u godinu dana sredstvima 90% iz MPO-a i državnog proračuna i evo u Veljači su djeca krenula u vrtić, sad imamo 130 i nešto djece u vrtiću, sad je to sedam odgojnih skupina, vrtić je nadograđen, urbanistički krasno rješeno cijeli prostor, kraj škole, kraj sportskog parka i djeca zaista uživaju, to nam je bilo, bilo vrlo bitno, jer većina sad djece ima nešto neupisane, ali vrlo malo djece ima neupisano, ali većina djece se nalaze u vrtiću. Drugi veliki projekat koji traje već evo drugu godinu je aglomeracija na, u mjestima Šemovci-Hampovica izgradnja kanalizacije i vodovodne mreže. Vodovodnu mrežu smo doduše mi riješili već daleko prije u cijeloj općini, ali sad smo rješavamo eh, ovu odvodnju. Ona je pri završetku, sa krajem godine mislim da ćemo se moći priključiti na, na, eh, na kanalizaciju i riješiti taj problem. A... U, u natoč aglomeraciji rješavamo i problemi Holjanca gdje smo imamo građevnu dozvolu za izgradnju kanalizacije što ćemo naravno sa hrvatskim vodama i sa komunalijama Đurđevac riješiti uh -huh. u idućoj godini. Tako da ova dva manja mjesta ostaće na septičkim jamama e, Rakitnica jer nema, nema tehničkih uh -huh. mogućnosti. Uh -huh. Ono gdje smo već traje nekoliko godina naš naš angažman je revitalizacija stare škole, uređenje stare škole Evo, ove godine smo uspjeli riješiti kompletno krovište, no međutim i jedno krilo smo riješili, uredili, u kojemu selimo, evo, bit će to za koji dan prek sutra, naše knjižnice i čitaonice u nove prostore. Upravo se montira danas oprema, kupili smo i novu opremu, a iznad knjižnice i čitaonice smo uredili galerijski prostor za donaciju našeg jednog donatora iz Beća koji nam je poklonio stotinjak originala slika svih eminentnih hrvatskih naivaca, desetak njih i još raznih drugih umjetnika. to otvorenje ćemo planirati negdje prije Božića u adventu, jer zahtijeva još dodate tehničke stvari od sigurnosnih stvari i tako dalje, ali vi dobiti u tom trenutku ja bih rekao u ovom u dijelu Podravine e, naj, najveću galeriju slika naivnih umje... osim naravno hlebina koje imaju svoju ne. uz to naravno planiramo dalje radove na zgradi stare škole u dijelu koji se odnosi na muzej e, ako neko možda i ne zna do sada ali mi smo registrirali muzej kao ustanovu pod nazivom Muzej Podravine i na mišljenje Ministarstva kulture i komisije koja je dolazila, povjerenstvo koja je dolazila u Virje. Oni smatraju da smo mi to i zaslužili. Nalazimo se u središnjoj podravine. Imamo objekat koji i zbirku koja evo, može to pokriti ili ipak je naziv Muzej Podravine, jedan široki pojam. Na to smo vrlo ponosni, na mišljenje ministarstva i krećemo intenzivno sa građevinskim radima na početku godine. Izmjestili smo naravno zbirku. Biće to opet jedan moderan muzej, interaktivan muzej i bit će na ponos ne samo virja nego i ovog dijela Podravine. Velim, imamo veliki fundus e, zbirke, imamo puno eksponata koji su zaštićeni svi i čekaju samo da se postave. Naravno, u prizemlju planiramo još izgraditi jednu multifunkcionalnu dvoranu koja će biti vezana sa ljetnom pozornicom i trgom Franjo Tužmana koji ide sad početkom godine isto u uređenje. Kao što znate, mi imamo brojne udruge, imamo limenu glazbu i tako dalje. Želimo da kroz ljeto možemo imamo, imati koncerte vani. Biće to posebna priča onda i cijeli trg između stare škole i, i uh -huh. Društvenog doma biće će uređen na jedan prekrasan način i mislim da će to biti na ponos isto cijeloga virja i općine. To su e, uređenje te revitalizacija stare škole trajat će sigurno još dve, tri godine. Preve smo se javili na natječaj Ministarstva kulture i sljedeća, sljedeća nekakva investicija je milijon eura. Naravno, mi do sada dobivamo potporu od ministarstva. Ja se mogu i zahvaliti ovom priliku ministarstvu i vladi Republike Hrvatske jer nas praste u tom projektu. Sad ne znamo na zadnjem natječaju koliko će ministarstvo odvojiti, ali veli, mi idemo sa milijona eura sredstava. Ono što nam je plan i u narednoj godini i što čeka već je uređenje zgrade za naš budući hostel to je isto u planu, zgrada je pripremljena, za to imamo građevinsku dozvolu, išli smo u izmjenu projektne dokumentacije i evo, nadam se da u idućoj godini ćemo imati smještanje kapacitete, što je preduvjet za nekakvom bavljenje turizmom, za da turisti dođu na dva, tri dana da ne prolaze samo kroz ovaj dio jasne, podravine jasne. nego da dolaze. Vrlo je bitno da napomenem mještanima općine Virje, ali i šire oni koji imaju nekretnine na području općine Virje, da smo usvojili izmjene i dopune, peto izmjene i dopune prostornog plana i da sad imaju mogućnosti u svojim vinogradima raditi smještajne kapacitete za turizam. Do sad je ta, naš prostorni plan nije dozvoljaval, ali mi smo evo maksimalno išli u susret svima onima koji su dale zahtjeve ali i šire. I prostorni plan je donesen na zadnjoj sjednici općinskog vijeća i svi mogu znači one svoje želje i što su iskazali u svojim zahtjevima sada zaista i ostvariti. U sve to pratimo, pratili smo i naše udruge, pogotovo vatrogasci ove godine, nabavili smo dva nova vozila, nisu baš nova, ali za naše DVD Šemovci i Miholjanec. Upravo su oni sve to pokazali na početku ovih martinskih dana. U nedjelju smo imali izruženu vatrogasnu vježbu. Oni su pokazali kao zajednica svoje, svoje kapacitete i svoje znanje i na tom im čestitam i zahvaljujem. zaista su one trude i što se tiče naših vatrogasaca, ja mogu biti vrlo ponosan. Mi imamo u zajednici šest DVD-a, svi imaju po desetak operativnih vatrogasaca i svi su uvijek spremni za pomoći Sad je više to u pitanju i tehničke stvari na cesti i, i, i na sreću požara ima sve manje, ali imate druge nepogode gdje su oni učestvovali su svim onim poplavama i na tome mi zahvaljujem. Naravno da se brinemo u svemu tome i o našem sportu, školi i tako dalje. Ono što je bitno da smo nastavili uređivanje sa športskim parkom, napravili smo novu cestu, sa pješačkom stazom. Uredili smo oko fitness igrališta prostor. Napravili smo streetball igralište zajedno sa Hrvatskom Lutrijom, to ćemo isto otvoriti, a u idućoj godini zajedno sa Županijom, stavili, Županija stavila svoj financijski plan, a i mi smo stavili, obnovit ćemo školsko igralište napraviti sa, sa atletskom stazom, novo ško, školsko igralište na asfaltnoj podlozi koja je u ovom trenutku tamo. Tako da taj športski park zaista dobi na kraju ako imate školu, dvije sportske dvorane, uh -huh. vrtić, fitness igralište, dva nogometna terena, teniske terene i tako dalje. Za uh -huh. teniske terene spremamo naručili smo kontene, nije kontejner jer je obložen sa drvom, za slačionice za teniske terene, da i ta djeca imaju, do sad nisu imali slačionice, da imaju svi prostor da se mogu osvješiti i sjesti. Tako da, evo, neke... Bitno je još možda reći da smo pripremili prostor, ali ljudi su koristili za novo parkiralište groblja u virju. No, ja. Tamo smo imali problema jer ljudi preko ceste prolaze. Uspjeli smo kupiti jedno cijelo imanje koje graniči sa našom mrtvašnicom i grube radove smo napravili i ljudi su se već parkirali i za Dan mrtvih evo na tome i vidim da su jako ljudi prihvatili, to jer im je to sad zaista blizu i invalidi i starije osobe, nema stepenica, više mogu to koristiti. To ćemo u odmah početkom godine naravno do kraja urediti. Brinemo se o svim našim mjestima koji su u sklopu općine. Govorio sam da je već negdje aglomeracija u pitanju, ali tu je uređenje društvenih domova, evo prekrivanje društvenog doma u Hampovici, pa uređenje u Miholjancu. Znači, sve onako kako e, su zamislili mjesni odbori mm -hmm. pokušavam s obzirom i na sredstva i na sve da im naravno to i riješimo, a to je svima u interesu i meni i mještanima. Hvala vam. Načelnič, evo lijepo je čuti da se u općini virje sa svih aspekta i ovih kulturnih i društvenih i zabavnih i, i, i svi onih bitnih za bolje življenje. E, događa uvijek nešto. Evo prije nego na, odemo na te svečane dane, vaše dane. Evo još malo e, neke ste projekte spomenuli koji će se raditi. E, naravno rekao sam nije da će radovi sad tu stati za vrijeme dana općine, ali kaj je još neke od bitnoga u planu za istaknuti. Pa možda izgradnja pješačkih staza. To evo nisam spomenuo, ali to je jako bitno. Imamo neke ulice koje nemaju rješeno to stvari i dobro ste me sada podsjetili. Mi smo pripremili financijska sredstva, rješit ćemo pješačke staze i uređenje ulice Novigradska, to je uz državno cesto D2, uređenje pješačke staze u Kolodvorskoj ulici, drugu stranu, lijevu stranu, imamo u planu uređenje pješačke staze lijeva strana do groblja u goriškoj ulici i tako da ćemo onda pokriti mi smo već uredili puno ulica napravili dva kružna toka i tako dalje ali ćemo s tim pokriti cijelokupno, znači bitno za sigurnost pješaka biciklista cjelokupno virje ono što moram napomenuti da u suradnji sa hrvatskim cestama varaždin da je u tijeku projektiranje rekonstrukcija državne ceste D2, da da intenzivno surađujemo mi što se tiče samog mjesta virje izgradnja novog kružnog toka na onoj nesretnom onom zavoju koje, koje je kod nas prema molvama gdje se skreće i tako dalje pokušavamo otkupiti neke nekretnine ali evo danas u dvanaest i imam sastanak u županiji sa direktorom Bombičancom i sa našim zamjenikom Župana. u vezi toga pokušavamo naći najoptimalnije rješenje ali znači to podrazumijeva izgradnja i biciklističke i pješačke staze kroz cijelu mitrovicu na kontra strane gdje nema staze kroz cijelu novigradsku opet na kontra, pa sve prema štagljincu i do ulaza u đurđevac e, taj projekat po mojem onako skromnom razmišljanju i koliko ja pratim aktivnosti, trebalo bi krenuti kroz jedno dvije godine, ali prije bi se neke stvari mogle riješiti, taj kružni tok bi se možda i prije mogao riješiti. To je ono bitno što nam je bitno da za sigurnost pješaka i biciklista u Virnju i svih mještana da se to napravi, ali u planu je i rekonstrukcija državne ceste D43 kroz se Hampovicu i Rakitnicu. E, moramo biti strpljivi, vjerujem da će se to ostvariti. Puno vam hvala načelniče, evo možda ipak ovo bih nazvao čak i godišnjom emisijom jer nam je kraj godine, a vaši dani, evo upravo su sada martinski dani općine Virje, stvarno evo po ovoj knjižici koliko gledam pripremili ste jako puno kulturnih, duhovnih, sportskih, gospodarskih, tradicijskih događanja, već su počeli vaši dani, trajaće do 17. kako smo rekli na početku emisije, već je i bila ta vatrogasna vježba koju ste spomenuli, pa obiteljske društvene igre, martinska pričovnica. evo što ste nam pripremili Uh, nama i svim mještanima. Pa još ono što sam napomenuo da smo bili skromni, ali nismo bili skromni zaista od drugog do 17. 11. traju naši martinski dani no međutim, zahvaljujući našim brojnim udrugama mi zapravo to ni ne možemo nekako skratiti, ja bih rekao ali veselim se zbog toga jer svaka udruga želi u martinskim danima pokazati a nešto što su radili kroz godinu no i imamo brojne obljetnice kao što ste na našem uh -huh. letku vidjeli zapravo i te brojne objetnice moramo proslaviti. Ovo što je prošlo već do sada je vrlo bilo interesantno od godišnjeg koncerta Puhačkog orkestra, od te vatrogasne vježbe koja je bila onako vrlo atraktivna posle mise v nedelju. Moram napomenuti da traje, ako smo rekli da je već i duhovna, onda traja znači i duhovna obnova, ali ima brojna sportska događana, kao što ste vidjeli, od nogometa, košarke i svega ostaloga. Ono što je i meni jako bitno i na čemu imamo naglasak ove godine, ako krenemo od najmanje obljetnice 30, obljetnice našeg dječjeg vrtića, kao ustanove. Uh -huh. Moram napomenuti da imamo 70 godina društvo naša djeca, koji su se bavili pred 70 godina već čuvanjem uh -huh. djece. Dobro. Ali nije bila ustanova. Znači, mi imamo dugu tradiciju te, te aktivnosti, ali kao ustanova imamo 30 tu obljetnicu i to ćemo naravno lijepo proslaviti i u našem dječjem vrtiću, ali i na posebnoj svečanosti u društvenom domu. Vezano uz to je 70. obljetnica društva Naša djeca. Vi znate da smo mi općina prijatelj djece, zahvaljujući zapravo društvu Naša djeca da mi imamo svoj hostel u Selcu koji radi, mi svoj nismo prodali, mi smo svoj aktivirali, uredili, da imamo firmu Virovski dom koji brine o tome i svake godine tri do četiri mjeseca taj radi a to je zapravo cjelokupna aktivnost društva naša djeca koja nas obavezuje kao prijatelj djece vi neko misli da je možda titulu dobite jedanput titulu prijatelj djeca i više I se sad ništa nije li, ne da. nije to svake uh -huh. godine morate izvještavati da ne bi izgubili titulu mi iz zahvaljujem naravno od predsjednice do svih koji su E, u društvu naše djece, ali to su brojne aktivnosti koje se sve evidentiraju, slikaju i koje se na kraju godine šalju u e, krovnu organizaciju. E, to je izuzetno nama bitno, jer nekakve što nisam spomenuo, demografske mjere na kojima mi uvijek radimo, a sad je to vezano možda uz ovo. Mi dalje imamo vrlo dobar program z, e, pomoći mladim obiteljima kod kupnje kuća. Ja sad ne bom vjerojatno krivo rekla, ali oko 10 kuća smo ove godine financirali. Potrošili smo, ne potrošili, nego investirali uložili, i da. uložili smo nekakvi preko 80 tisuća eura. I moram reći da je pet obitelji došlo iz druge općine. A pet je kupilo kuće. To je jedna demografska mjera koja uz ovo sve što u vrtiću imamo vrhunske uvjete, što pomažemo kod rođenja, što dajemo školi koliko možemo maksimum, što dajemo e, srednjoškolcima, kredite, studentima, stipendije, kredite i tako dalje, vraćamo prijevoz razlika u prijevozu e, žačkih karti, rezultirao je da opet imamo dva prva razreda sad ove godine, a prošle godine smo imali jedan prvi razred. Nekad se pred 6-7 godina rodilo 20 i nešto do 30 da, da. djeca, a sad se rodi će 40 i nešto djeca, da. idemo bliže 50. Znači ja vjerujem i znam da još to nije dovoljno, ali vjerujem da idemo u dobrom smjeru jer to je najbolji pokazatelj, nema Jasne. boljeg pokazatelja jel? E, zato se ja veselim i predvidjeli smo u proračunu za iduću godinu još i veća sredstva vezana uz to. Tu je vrli, vrlo bitan segment naše Hrvatsko pjevačko društvo Ferdo Rusan, koje ukuplja brojnu djecu, brojne mlade, koji će imati na kraju svoju, svoju feštu. 140 godina neprekidnog rada pod imenom Hrvatsko pjevačko društvo Ferdo Rusan. To je dosta bitno napomenuti da nisu nikad, bez obzira na političke Prilike da. nisu mijenjali e, svoje ime. E, tako da e, svi, će, svi će se naći u ovom e, ovaj programu. Sve udruge i svi mještani mogu nešto vidjeti. Ono što je za bitno reći je nedjelja koja je vrlo evo ako ste pogledali. Uh -huh. e, u sportskom parku imamo događanja od otvorenja, otkrivanja spomen ploče našem Virovcu Ivanu Levečiću koji je bio najbolji, najbolji biciklista ondašnje države. Ne, a inače je to najveći sportaši sudionik olimpijskih igara. Najveći koji je nažalost pokojan, prošle mm -hmm. godine je umro, ali mi ćemo mu otkriti spomen ploču na, u sportskom parku, mm -hmm. na zgradi sportskog parka, da mladi vide i da pročitaju zapravo i da im bude uzor u budućnosti jasne, za njihov razvoj. Evo tu je otvorenje tog streetball igrališta i imamo memorial u košaci pokojnog. Sjećanje na pokodnog Petra Sočeca koji je nažalost stradal, to je tradicionalni već treći, treći memorijal. I svećana sjednica društva naše djece, to je nedjelja, a ponedjeljak je Martinje. Prvo će me probuditi limena glazba, znači kod Dada. mene doma i kroz sva mjesta. Dada. Imamo budnicu limene glazme. Položit ćemo vjece da se sjetimo na sve naše pokojne na groblju i kod našeg e, spomenika braniteljima. I tradicionalno u 11 sati Sveta Misa, prije toga Tako. scenski -huh. dobročinstva Svetog Martina, što je interesantno i za mlade, jer sudjeluje to naša konjiška udruga, sa konjima i tako dalje, a u 13 sati svečana, sveta, sve, svečana sjednica općinskog vijeća gdje očekujemo naravno sve goste koje smo pozvali i gdje ćemo onda ovo sve i danas šta ja pričam možda malo detaljnije mm -hmm. popričati o tome, ali prije svega malo se i proveseliti i, i, i zabaviti jer na večer imamo tradicionalnu bakljadu mi imamo spremni jedno 200 baklji pa će djeca ponesti te baklje kroz virje a svi ćemo se onda skupa zabaviti sa jednim vrhuskim vatrometom. Da, i, i kako ste rekli, evo i u narednim danima do 17. tu je i 30. obljetnica osnivanja Dječeg vrteća Zrnovirje u društvenom domu da. u četvrtak, u petak i cjelovečeni koncert pjevačkog društva Fedor Usan, Virje u petak, u subotu, evo još malo sportskih događanja. Pa i glumišta družina se uključi tu, imamo vrlo aktivnu glumištu družinu i onda v nedjelju je ta svačana sjednica Hrvatskog pjevačkog društva, s tim završavamo zapravo e, ove godine. Mislim da će biti ovaj... Meni je vrlo zgodno, interesantno, jest da je naporno, ali... Veselim se uvijek martinskim danima, a vidim da se i ljudi vesele. Evo sad se montira šator, pa će biti tu i Martinska zabava, onda poslije ona subota prije nismo spomenuli, ona tradicionalna naša šetnja, imamo fišijadu, ima 30 takih koje, pa kad kuhaju oni fiša, kad se ljudi najedu, onda idu lijepo u šetnju, Jasne. u vinograde, <gles> To je tradicionalno kod nas i svi na kraju uživaju u lovačkom domu na nekakvom gulašu, ali prošeću bome je sad ruta nekakvih 7 km, znači moraju se dobro potruditi da do gulaša dođu. Kaže ona pjesma, svako misto svoju fešto ima, je. evo, vaša općina i vaše mjesto ima sada svoje dane, valja se proveseliti, ja mogu samo reći, mi ćemo kao podarski radio, već je pratimo događaje, naravno, svi oni, svi vi koji ćete htjeti doći i dolazite i put našim stranicama ćete biti obavješteni. Čestitke povodom vašeg dana, evo za sami kraj ću vas ostaviti, evo da vi jednu prigodnu čestitku. Da, da, hvala vama na čestitkama i naravno ovako je, više me ljudi sluša pa želim prije svega čestitati svima dan općine i zaštitnika našega svetog Martina, ali svim Martinama i Martinima njihov imen dan. Ponavljat ću to vjerojatno više puta kroz ove martinske dane, ali to me veseli i naravno pozivam sve, prije svega mještane, ali i šire. E, to su tradicionalni martinski dani, za te martinske dane znaju i cijela podravina i šire, da dođete na ove manifestacije, da podržite naše udruge, da se proveselite svi zajedno i da evo što sretnije uđemo, završimo ovu godinu uđemo i uđemo u novu godinu. Puno vam hvala načelniče, nisam zaboravio ono što sam rekao na početku, imam jedno iznenađenje za vas, pa ću vas moliti evo da mi malo samo više ispričate. Našli su se veli gospodin Željko Kožarić, Marinko Barčan, Krešimir Kovačević i Licitari i vi ste bili i jednu pjesmu pod nazivom Virovska su napravili, pa evo molim vas da mi sad vi malo više rečete o toj pjesmi i kaj ona sad bude predstavljena. Pa mene su isto ono malo iznenadili, da vam velim. I, ovaj, I na kraju šteta što ne možete već imamo i podlogu malo slikama i tako dalje jel ali pjesma je vrlo zgodna govori o virju spominje ulice ja se moram kreši zahvaliti on baš me iznenadio to na kavi mi je ovako izvadio džepo uh -huh. i, i naravno ja sam sa veseljem to prihvatio i naš đuro grčić naš fotografije ove noći pripremili podlogu ali pjesma je vrlo zgodna vjerojatno ćete je vi pustiti sada i zahvaljujem se svima onima koji su učestvovali u, u, u realizacije E, tog jako zgodnog, e, lijepog, e, lijepe čestitke nama za Martinske dane općine Virje. Čućemo i glazbeno, dakle, evo Željko Kožarić je napisao tekst Marinko Barčan glazbu. Krešmir Kovačević i Licitari, e, pjesma se zove Virovska, ovo je premijera. E, Načinu ću puno hvala na vašem vremenu, e, vama, vašim mještanima, sretni vaši dani i do da idućeg susjeta i viđanja u Virju, lijepi pozdrav. Hvala i vama i do slušanja.